Cijenjeni građani, žitelji općine Gradina, u ovoj izjavi dodatno ću pojasniti svoja stajališta koja sam već iznio da je na predstojećim izborima za vijeća mjesnih odbora u općini Gradina glas za HSS i glas za HDSSB i glas za HDZ. Kada je u pitanju HSS, manje više to je sve poznato. Činjenica je da je ta stranka u posljednjih 5 godina aktivni podupiratelj i član koalicije sa HDZ-om. Znači, oni aktivno podupiru ovo stanje, 5 godina agonije koje traje u općini, 5 godina se troši nemilosrdno proračun, a ništa se ne rješava. Ne samo da se ne rješava, nego su sve veći i veći problemi u funkcioniranju općine. Tako da, u tom slučaju mislim da nema potrebe nešto dodatno vama objašnjavati, mislim da je sve jasno. Međutim, na političkoj pozornici, na ovim izborima prošle godine, pojavio se i HDSSB sa jednim vijećnikom u općinskom vijeću. Oni su na izbore, kao što je vama poznato, išli samostalno, išli su kao neka alternativa, kao i mnoge druge stranke koje su bili alternative vladajućoj koaliciji HDZ-HSS. Međutim, nakon što su izbori završili, odmah već od prve sjednice aktivno su se priključili preko svog vijećnika Damira Brdarića toj koaliciji i aktivno je podupiru. Ja sam na to upozorio i predsjednika HDSSB-a za općinu Gradina, gospodina Marina Brdarića. Pa kako je moguće da isti taj čovjek, gospodin Damir Brdarić, koji je ujedno jedan najveći dužnik u općini, može biti na njihovoj listi i na izborima za vijeća mjesnih odbora? On je na to odgovorio, pa to nije naš problem. Pitao se kako je moguće da osoba koja ima i najveća dugovanja može odjednom biti aktivni podupiratelj vladajuće koalicije HDZ-a, HSS-a. On je opet odgovorio, to nije njegov problem, pa svejedno narod je glasovao za Pejića. Mi ne možemo protiv Pejića, što bi značilo da onda trebaju zajedno sa Pejićem. I zato vam ja govorim da glasujući za HDSSB, vi u biti dajete svoj glas za HDZ. Ja neću reći da je to ništa nezakonito, ali mislim da nije korektno, treba onda ljudima reći i prije izbora zašto jesu i za koga jesu, a ne predstavlja se kao alternativa, a onda odmah nakon dobivenih mandata aktivno podupirati tu i takvu politiku koja je ovu općinu dovela u stanje da nema novaca više ni za elementarne stvari. Dovela je u stanje općinu da u posljednjih 5 godina više od potrošenih 30 milijuna kuna nije odrađen jedan jedini projekat u općini. Evo, zato sam ja tvrdio da je glas i za HSS i glas za HDSSB, da su to glasovi za HDZ. Čujem, neki se počeli ljutiti na moje izjave prethodne, pojedinci mi prijete tužbama. Moja poruka je jasna, samo gospodo izvolite tužite, ja se vaših tužbi bojim kao i kišnih glista. To što se pojedinci čude, činjenici da sam ja u ime oporbe progovorio javno o mnogim stvarima ovdje, pa to više govori o njima. Imam dojam da se i gliste manje čude o ovolikoj količini kiše ovih dana nego što se pojedinci čude mojim izjavama. Pa zar oni još uvijek nisu svjesni što su i čemu su oni dali glas? Pa ja sam do sada upozoravao i za onaj most koji je više puta pretplaćen. Upozoravao sam i na činjenicu da oni općinski vijećnici ogromne novce duguju ovoj općini i mislim da oni imaju najmanje moralno pravo odlučivati o sudbini građana. I zato sam ja to sve govorio. A oni koji misle da treba tužiti, samo neka izvole. Podsjećam vas da prvi puta u našoj općini HDZ u jednome selu nema samostalnu listu. Radi se o mjestu Lipovac. Načelnik Pejić je svojom suludom politikom gdje je te HDZ-ovce koristio kao monetu za potkusurivanje i svađe sa nezavisnom listom, ih je jednostavno cjelokupno članstvo HDZ-a koje je u ovom selu imao, on ga je uništio. To je svedeno na 2 obitelji, 3 i to posljednji izbori zorno pokazuju. I sada, kada nije uspio samostalno formirati listu u Lipovcu, naglašavam, samo u Lipovcu nije uspio formirati samostalnu listu, onda mu je HSS dobar, a HSS, eto drage volje, je prihvatio da sa njima zajednički formira listu. Znači u svim ostalim naseljima HDZ-u nije trebao HSS, ali ovdje mu treba. I HSS u toj i takvoj situaciji prihvaća zajedničku listu koju će predvoditi predsjednik općinskog vijeća, gospodin Marijan Pljak. Evo o čemu i kako se radi i što se sve događa. Unatoč svemu, ja ponavljam svoj poziv, svima vama izađite na izbore po svim mjesnim odborima.
Izađite u što većem broju. Izbori su 11. svibnja 2013. godine, znači u sljedeću nedjelju. Izbori su od 7 do 15 sati. Ne zaboravite, od 7 do 15 sati. Svi vi koji želite glasovati za ovu opciju koja je vladajuća, koja je trenutna u općinskom vijeću, HDZ, HSS ili HDSSB, izađite i glasujte za njih. Ali ja ih pozivam sve vas u tim naseljima koji nemate za koga glasati ili ne želite glasati ni za jedno od tih lista, izađite na izbore, prekrižite glasački listić i time im pošaljite snažnu poruku što mislite o njima i o politici koju oni ovdje u ovoj našoj općini provode. Još jednom, izađite na izbore, glasujte, vi koji nemate za koga glasovati, prekrižite glasački listić i pokažite ono što vi mislite o vladajućoj političkoj eliti u našoj općini. Evo, ja vam se zahvaljujem, to bi bilo sve za ovu izjavu.